sve si izgubio. Svi su te ostavili i tvoji s Kaptola su te se odrekli, napustili. Već su se i s Titom sastali. Nitko te ne želi. Sve zbog tvoje priče o vjernosti i istini, ljubavi. Što ti to sada, samome, odbačenome i teško bolesnome znači? Gdje ti je taj tvoj Bog kojemu si sve dao i toliko vjerovao? Ja vjerujem da napasti, muke, patnje, utvare, sve ono što je tištilo u posljednjim satima blaženog Alojzija Stepinca može se sažeti u ove rečenice. Činjenica da je možda sve bilo uzalud, u smrtnom času posebno otežava i boli. Laž je svjesno izrečena neistina ili obmana. Svatko slaže barem jednom u životu, tako tvrde psiholozi. Ponekad ljudi lažu bez određene namjere, pokušavajući se zaštititi od emocionalne boli. Općenito pravilo glasi, gdje je laž, tu je i strah, i to od prijekora, kazne, strah da smo učinili nešto loše ili neprimjereno, da ćemo nekome učiniti nešto loše i da će se to nešto okrenuti protiv nas. Malo je ljudi koji su u svom životu morali voditi stalnu bitku protiv laži. Jedan od najistaknutijih boraca upravo je blaženi Alojzije Stepinac. Nije se on samo borio protiv laži, već protiv uzročnika svih laži, a to je Sotona. Ivan u 8. glavi 44. reda kaže, on je lažac i otac laži. Ova borba protiv laži i lažnih svjedočanstava samo pokazuje koliko je Sotona bio ljut, koliko mu je Stepinac smetao i koliko mu dan danas smeta. Stepinac se borio kao mladić, borio se kao biskup i pastir cijelog jednog naroda, a i sad, kad je proslavljen u nebu, imam osjećaj kako je nužna obrana njegovog imena. Moglo bi se puno govoriti o blaženom Alojziju Stepincu. Mnogi će danas u svojim propovjedima, člancima iskazivati njegovo domoljublje i ljubav prema hrvatskom narodu. Neki će pričati o vjernosti Svetom Ocu, Papi i Crkvi. Tražit će se brojni detalji koji su obilježili njegov život, a nama mogu biti na duhovnu izgradnju. Redovno, gotovo svaki put kad odem u Zagreb, otiđem u katedralu 5 minuta, 10 minuta i stanem pored Stepinca i razmatram njegove bitke, najveće bitke. A najveću borbu je vodio protiv Sotone, koji se u njegovom životu stalno očitovao kao otac laži. A lažac stvara zablude i zbunjuje, stvara konfuziju i nesporazume, pobuđuje i potiče ratove. 2 je rata blaženi Alojzije proživio, u jednom je, nažalost, i aktivno sudjelovao. Živio je u razdoblju 3 grešnih ideologija, mračnog fašizma, sotonskog nacizma i bezbožnog komunizma. Ipak prava bitka je bila samo jedna. Oči u oči sa zlim, sa onim koji vreba dušu, onim koji želi zamračiti pogled ljudi prema nebu, s onim koji od prvog dana vreba petu djevici kojoj se naš blaženik utjecao pod imenom i Gospe Lurdske.
i koju je tako žarko štovao i žarko je molio. Otac laži više se puta maskirao i djelovao čas preko kraljevske vlasti u staroj Jugoslaviji, preko sotonski usmjerenog fašizma, preko mračnog komunizma, za kojeg je znao reći da se komunizam od laži rodio, od laži živi i danas, i od laži i u laži će umrijeti. Koliko proročke su bile riječi blaženog Alojzija Stepinca. I koliko je to živo, ispričat ću vam da govoreći o Stepincu prije 3 godine u Zagrebu, na Jarunu, tijekom jedne ovakve mise, spominjući komunizam, 10 ljudi se ustalo, iz crkve izašlo. Vjernika. Stepinac se suprotstavljao lažnim i falsificiranim dokumentima koji su mu podmetali. Borio se protiv teških optužbi koji su se stavljali na tada teško ranjenu dušu ljubljenog mu hrvatskog naroda. A ova bitka se nastavlja i danas. Još su uvijek živi oni koji nas žele zatrovati, oni koji nas žele držati potlačenima, oni koji žele da se i danas naši mladi hrvatska djeca koja su rođena iza 2000. godine budu obilježeni velikim magnum crimenom, velikim zločinom, lažno izmišljenim sotonskim laboratorijima laži. Ipak bitka koju je vodio, a nastavlja se i danas, temelji se na vjernosti crkvi i svetom ocu papi. Sotona, otac laži, zna da bez crkve nema sakramenata. Bez crkve nema sakramenata. Bez sakramenata, bez svete ispovjedi, bez svete Euharistije nema ni spasa duše. A znamo kad spasimo dušu da smo sve spasili. I danas nas opet želi zatrovati i zavarati. Želi nas odvojiti od pape, koji je jedan od stupova crkve. Svako malo novine donesu izvješća kako papa Franjo ne želi proglasiti Stepinca svetim. Donose kako se papa klanja i klanja našim susjedima i njihovim idejama. I opet Sotona laže, opet Sotona truje, opet nas želi odvojiti, baš kao što je nakon Drugog svjetskog rata želio u novinama i medijima prikazati kako je papa talijanaš, kako se bori u ono vrijeme da oduzme našu obalu, da uzme Istru, otoke, da papa nema ništa sa hrvatskim narodom i da ne voli. I skoro da smo povjerovali. Dovoljno je ući u svećeničke krugove, dovoljno je ući među ljude, kad govore o papi, o Stepincu, kako se žestimo. Mnogi su na to i povjerovali. Što i zašto to papa radi? Vidite, danas otvorite socijalne medije, oni vaši prijatelja koji su vjernici, donose se na 1000 citata koji je napisao ili izrekao blaženi Alojzije Stepinac. Snimilo se toliko filmova u zadnjih 6 godina. Proučavaju se spisi, izdaju se knjige. Brojne stvari su se napravile. A nama Hrvatima, da ga je papa proglasio prije 6 ili 7 godina svetim, danas nikoga ne bi bilo u crkvama, niti bi se išta slavilo. Bio bi poput Merca, Marije Petković ili bilo kojeg drugog hrvatskog sveca kojeg se i ne sjetimo da u katoličkom kalendaru postoji. Ali danas se razbacujemo sa brojnim stvarima o Stepincu koje smo naučili. Zato treba svetom ocu papi zahvaliti i zahvaliti mu na ovome. Jer bi dar Stepinca tek tako stavili u vitrinu i zaboravili. A danas, pa možda pomalo i sa dišpetom, nema statusa, nema slike, nema na WhatsAppu ničega da netko danas nije nešto stavio Stepincu. Jer tako bilo prije 6 godina, možeš misliti. Blaženi Alojzije Stepinac je napisao u svojoj duhovnoj opomeni: nećete biti dostojni imena otaca vaših,
ako budete dopustili da vas tko otrgne od pećine na kojoj je Krist sazidao crkvu svoju? Zar vam Isus nije ostavio opomenu? Pazite da vas nitko ne zavede. Zaista, biti rastavljen od Krista znači biti kao mladica odsječena od čokota loze. Sudbina takva pojedinca bit će onakva kako je opisuje Isus za vrijeme sve posljednje večere. Tko ne ostane u meni, izbacit će se napolje kao neplodna mladica i osušit će se. Iskupit će je i baciti u oganj da sagori. Budite dakle vasta vjerni katoličkoj crkvi, vjerni do groba, kaže u svojoj oporuci blaženi Alojzije Stepinac. Svaki veliki utemeljitelj reda kaže da, dragi moji sinovi, Sveti Franjo svojim Franjevcima, Don Bosco nama Salezijancima, kaže: ako me volite, ako želite živjeti ko fratri, Salezijanci, Dominikanci, Isusovci, onda uzmite pravila koja sam vam ostavio i vjerno ih živite. Ako želimo poštovati i voliti blaženog Alojzija Stepinca, onda trebamo živjeti ono što nam je on ostavio. A želio je svoju crkvu, našu crkvu, vezati uz Mariju, Euharistiju i Papu. 3 stupa. I završit ću njegovim riječima. Ima li dakle smisla oduševljavati se za lažne ideje vremena i za njihove nosioce, za te mizerne bogove iz zemlje i praha, koji će svi proći kao plijeva, kad Bog zavitla snažnom desnicom svojom? Stojimo dakle, na to nas upućuje zdrav razum. Stojimo dakle, čvrsto uz onoga koji je Gospodin sadašnjosti kao i prošlosti i budućnosti. Vjerovali to ljudi ili ne? Amen.